Sportska elita grada i županije okupljena u Osječkoj tvrđi. U 2023. godini nizali su sjajne sportske rezultate, no ipak je na kraju najvećim ocjenjen onaj kickboksača Antonija Krajinovića iz kickboksing kluba Sveti Duh, a koji je proglašen i najsportašem grada Osijeka za prošlu godinu. Prošle godine u 11. mjesecu osvojio sam svjetsko prvenstvo u kickboksingu. Evo, mogu se pohvaliti time što sam prvi Hrvat koji je sa 5 pobjeda ostvario prvo mjesto, to je zlatnu medalju na svjetskom prvenstvu u kickboksingu. Što te motivira, što ti znači zapravo ovo priznanje? Pa ništa, evo, ja se takav volim sport, pomicati granice i ono, testirati se, izazove i sve. Kickboksing kao sport mi se sviđa i kad se već rečim bavim, ono, volio bi biti najbolji u tome. Najuspješnijim sportašem Osječko-baranjske županije proglašen je još jedan kickboksač, Andrej Kedveš iz kickboksing kluba Blic iz Đakova. Najuspješnija sportašica grada Osijeka i Osječko-baranjske županije u prošloj godini bila je ponovno najbolja hrvatska tenisačica Dona Vekić, a koja je trenutačno na putu, pa je nagradu u njeno ime prihvatio njen otac Igor. Meni je strašno drago da se upravo to Doni događa, jer Dona svojim sada već dugogodišnjim radom, rezultatima to i potvrđuje. Jel? Žao mi je da Dona danas nije s nama ovdje u Osijeku, ali put vrhunskih sportaša, vrhunske tenisačice uključuje putovanja po cijelom svijetu, tako da ovog trenutka nije moguće biti s nama. I titula najboljeg trenera otišla je u Osječki Sveti Duh, gdje je dugogodišnjeg trenera vrhunskih sportaša Tomislava Bilandžića zajednica Osječkog sporta nagradila pokalom. Dobrog trenera čini otvorenost ka znanju. Prvo morate u klubu imati posložen klub, morate imati stabilne financije, morate imati kvalitetne uvjete i morate biti spremni stalno učiti. Trener kad bude mislio da sve zna, tada je počeo nazadovati. Znači stalna edukacija, stalni rad i stalno napredovanje. Najuspješnijim sportskim kolektivom i grada Osijeka i Osječko-baranjske županije proglašen je muški odbojkaški klub Mursa Osijek. U prošle godine osvojili su trofeju Kupu Hrvatske i bili vice prvaci države, a polusezonu u Superligi završili su na drugom mjestu ljestvice. Pokal Uzor trofej Mateja Ljubek dodijeljen je Ferencu Sakalju iz nogometnog kluba Osijek, dok su nagradu Sokol Glasa Slavonije primili Josip Kalem iz odbojkaškog kluba Belišće i Ivan Šutalo iz nogometnog kluba Olimpija Osijek. U para sporta najuspješniji sportaš bio je Darko Sarapa iz športske udruge Slijepih svjetlost, a ta udruga proglašena je najuspješnijim sportskim kolektivom para sporta. Svi nagrađeni sportaši ambasadori su Osječko-baranjske županije, jedan od najvažnijih razloga zašto je ona proglašena europskom regijom sporta, istaknuo obnašatelj dužnosti župana Osječko-baranjskog Mato Lukić. Mi smo svakako i prošle godine, ali i ove godine nastavili sa osiguranjem sredstava za poboljšanje sportske infrastrukture i evo, jučer smo potpisali 45 ugovora, 20 sa jedinicama lokalne samouprave, 25 ugovora sa sportskim klubovima i sportskim udrugama koji su se javili na naš javni poziv i na taj način osigurali evo, i za ovu godinu 400.000 eura, za prošlu godinu isto tako i stavljamo fokus na djecu, na mlade ljude koji su uključeni u sport i djecu koju treba motivirati i treba uključiti u sport. Sva ta sredstva će doprinijeti razvoju sportske postojeće, ali i nove infrastrukture, te osiguravamo preduvjete kako bi što više ljudi bilo uključeno u sport, ali kako bi u budućnosti imali vrhunske sportaše kakve danas nagrađujemo, zaključio obnašatelj dužnosti župana.